Zahvaljujući besprijekornoj organizaciji, ali i dobrovoljnim davateljima krvi, Hrvatska je jedna od malobrojnih zemalja u svijetu koja je samodostatna u zalihama krvi i krvnih pripravaka. Istaknuto je to na svečanosti dodjele priznanja i zahvalnica Hrvatskog crvenog križa višestrukim dobrovoljnim davateljima koji su krv dali 25, 35, 40, 50, 75 i 100 puta, njih ukupno 91 s područja Slavonskog Broda i 16 općina. Danas smo im rekli hvala vam za krvotok solidarnosti, za onu tekućinu koja je nezamjenjiva. Toliko je darivanje krvi važno, već sama ta riječ kaže da je nezamjenjiva. Znači, ukoliko davatelj ne dođe i davateljica, mi krvi nemamo. Pa svima još jedan put hvala na toj plemenitosti, na toj humanosti za danu krv. Brođanka Zdenka krvi dala 35 puta, prvi put još s početka Domovinskog rata. Nisam znala kako najbolje pomoći i sudjelovati u tome, s obzirom na veliki broj ranjenika i svega, pa sam odlučila dati krv, ne bi li nekom spasila život i pomogla. I danas imam troje djece i svi troje daju krv. Danas sam posebno ponosna na sebe, moram reći. Evo, dokle god budem mogla, davat ću krv. Sa 100 davanja krvi može se pohvaliti časnik Hrvatske vojske Brođanin Antonio. Od 89. godine dajem aktivnu krv. Evo, prošao sam tu magičnu brojku, ali dati jednom ili 101, vjerujte mi, osjećaj uvijek isti. Znati da spašavate život i mislim da nema boljeg osjećaja od toga. Treba razmišljati uvijek pozitivno. Mlade, zrave ljude pozivam, evo ovom prilikom preko televizije, Brođanke, Brođane, naše Župljanine i cijelu Hrvatsku u ostalom da daruju krv i spasu jedan život. Šta drugo reći? Humanost, požrtvovnost, dobročinstvo, briga za bližnjega i spremnost pomoći svakom čovjeku u potrebi, bez obzira koje nacije, rase, vjere ili neke druge pripadnosti, sve su to odlike koje krase dobrovoljnog davatelja krvi, koji međutim nikad ne zna kada će i kome upravo svojom kapi krvi spasiti nečiji život, a to u Hrvatskoj nikada nije bilo dovedeno u pitanje. Kad si bolestan, ranjen, kad krvariš, kad se operiraš, da ćeš uvijek imati krvi, jer je Hrvatska samo dostatna sa darivanjem krvi i to je u južnoistočnoj Europi jedina zemlja koja je samodostatna. Pazite, jedina zemlja. Šta znači samodostatnost? Ponavljam. To znači da bez obzira koliko trebalo krvi pacijentu, jedna boca ili 100 boca, ili više od toga, ja sam dao najviše 115, za sve koliko je trebalo, dobio je krv. I nitko nije izdahnuo zato što više ja kao liječnik u intenzivnoj nisam više imao ni jednu bocu. Uvijek sam imao. Uvijek. To je fenomen. Ali taj fenomen vam traje punih 47 godina. Predsjednik Hrvatskog crvenog križa ističe kako smo po organizaciji prikupljanja krvi od dobrovoljnih darivatelja zemlja primjer puno većima i bogatijima od nas. Ja sam kao predsjednik Crvenog križa primio u radne posjete delegaciju Bosne i Hercegovine, Bugarske, Rumunije, Makedonije, Crne Gore, još nekoliko zemalja, da nas pitaju kako vi uspijevate biti samodostatni. Kako ste vi skupili u ratu 1 000 000 doza krvi? 1 000 000 doza krvi. 35 tisuća ranjenika je operirano u ratu. Ni jednu bocu, iako su nam nudili, nismo trebali. A u Slavonskom Brodu trebalo 17.700 operacija. I trebalo je 13.000 doza krvi, to vam je 6 tona krvi. I sve se skupilo. Sve ove brojke potvrđuju koliko je dobrovoljno davanje krvi u Hrvatskoj uspješno, ali nadasve koliko srca imaju Hrvati. Gradsko društvo Crvenog križa u Slavonskom Brodu na redovite akcije tijekom godine okuplja više od 3000 dobrovoljnih davatelja krvi. U akcijama koje smo ove godine odradili 2022. godine već smo prešli plan, jer doista u vrijeme COVID-a je bilo puno prepreka i puno pravila oko toga tko može i kad može dati krv, a ovo je bila prigoda da sada kažemo hvala svima vama koji ste dali i pozivamo sve mlade davatelje krvi da nam se pridruže u ovu zajednicu humanih i dobrih ljudi. Priznanje Hrvatskog crvenog križa za doprinos razvoju dobrovoljnog darivanja krvi koji stalno animiraju i okupljaju davatelje te aktivno sudjeluju u promicanju i organizaciji dobili su predsjednici općinskih organizacija Crvenog križa Zdravka Kršan iz Sibinja i Marijan Čatić iz Slavonskog Šamca.